ovdje je meni dom, vjerojatno sada je u Istri, sigurno, kao sam rekao, Osijek ima neki posebno mjesto u moj srcu. To je bilo kao je moj prvi hrvatski dom. I onda u Zagrebu i onda u Istri, baš idem prema zapad. Ali, ja sam sad 14, skoro 15 godina ovdje, više nego 1/3 od moj život. Poslije 12 godina dobio sam državljanstvo, to je bilo veseli moment da proći sve ta administracija. A gledaj, ja sam Irac. I uvijek mislim u Hrvatskoj ja ću biti Irac. Nema veze koliko maslinarstva da bavim ili šta. To je moj stvar, you know? Ali osjećam da ovdje je moj doma. Kad sam uzmeo državljanstvo i kad živim ovdje, ja sam Hrvat. To je to. Welcome to your life. Ples, pa eto, ono, samo da se ona kroz taj ples nevjerojatno puno trudi ovdje i pokušava nešto napraviti, pokrenuti. Nekako kad je došla, činilo se kao da su nekako ovi klubovi ovdje u Splitu, na primjer, nisu posvađani ili možda kao da nedovoljno surađuju jedni s drugima i onda, eto, veselila je ta ideja da će napraviti tu neku stvar, da će sve klubove kroz neki događaj ono dovesti svi skupa i eto, to je i uspjelo i taj se ideja svidila jer njoj ples stvarno puno znači. Za mene je božavam. Zato što je to je za mene kao kombinacion plesa, kao neko malo balet, hip hop, onako.